Umiri se na tren i udahni malo dublje i malo duže nego što to inače činiš. Nahraniti tijelo kisikom uvijek je dobra ideja. Duboko disanje daje signal našem tijelu da smo sigurni i da se možemo opustiti. Odaberi položaj koji će ti biti udoban narednih par minuta. Položaj i disanje direktno su povezani s time kako se osjećamo u našem tijelu. Usidri stopala na podu, osjeti pod ispod svojih nogu. Oslušni svoje srce. Otkucaj. Za što bolje opuštanje, napni mišiće bedara i ruku. Stisni šake. Jako. Pričekaj trenutak. I opusti mišiće. Otvori šake. Dlanove stavi na svoja bedra u jedan opušten položaj. Promrdaj se još malo ako ti treba, ako te tijelo pita. Duboko udahni još jednom. Izdahni skroz do kraja. Opusti trbuh. Digni ramena prema gore, visoko, visoko. I sad ih potisni prema dolje. I vrati u prirodan položaj. Opusti mišiće vilice. Opusti jezik. I sad opusti grlo. Osjeti kako svjesno opuštaš korijen jezika, mišiće ždrijela. Progutaj ako ti paše. Još jedno malo dublje udahni. Izdahni. I polako zatvori oči. Dopusti sada svom umu da usmjeri tvoje misli na tvoje unutarnje biće. Na onaj tihi dio tebe. Nasmiješi se. Nasmiješi se sebi. Na što misliš? Čime se um bavi? Osvijesti kako promatraš svoje misli. One su tu u tvojoj glavi. Ti ih vidiš, čuješ, ali one nisu ti. Pojavljuju se i nestaju. Obrati pažnju na senzacije u tijelu, emocije, koje se javljaju kod različitih misli. Pomisli sada na nešto lijepo. Na šetnju plažom, na more. Na to kako sjediš na nekoj terasi, zabavljaš se. Zabava je tek počela. Muzika, moving, svud oko tebe. Kakav je to osjećaj? Gdje u tijelu imaš taj osjećaj? A sada zamisli jednu potpuno drugačiju situaciju. I vidi sebe u osnovnoj školi na ploči, kada ne znaš odgovor na neko pitanje. Osjeti promjenu u tijelu. Kakvi su to osjećaji? Sad se opet vrati na onu plažu i onu terasu. Koja je razlika? Ova meditacija služi tome da uvidiš da se možeš odvojiti od svojih misli. I na taj način ih možeš birati. Tamo gdje usmjeriš svoju pažnju, tamo ide tvoja energija. Te misli hraniš. Čuvaj svoju energiju. Ne daj je onome što te prazni i što ti oduzima volju i vjeru vlastite sposobnosti. Ti imaš kontrolu. Treba se samo sjetiti i osvijestiti misli. Ne dati da te ponesu u pravcu koji te ne podržava. Svaki put kad pogledaš u mobitel, osvijesti svoje misli na sekundu. Samo ih primijeti.
time im oduzimaš moć da te preuzmu i da im se nesvjesno prepustiš. Zamisli da su tvoje misli automobili na autoputu, gust promet. Jedan od načina da smanjiš intenzitet misli je da se makneš sa autoputa. Promet je i dalje tamo, ali tvoj fokus nije. Ti se voziš negdje drugdje. Potraži krajolik koji ti prija. Nađi svoj centar, svoju mirnu oazu. Zamisli sada da sjediš pokraj rijeke, na drvenoj klupi. Promatraš zelenilo oko sebe, rijeku koja teče. Osjeti svoja leđa na naslonu klupe. Utoni u trenutak. Osjeti se jedno s prirodom oko sebe. Ovdje nema ljudi, kolega, profesora, knjiga, ispita, treme, straha, neizvjesnosti. Ničeg od toga. Ovdje čuješ šum vode, šuštanje lišća, ptice. Sunce ti miluje lice. Ti si jedno s ovim mjestom. Otvori svoj um za lakoću postojanja. Od najranijeg djetinjstva, od dana kad se pokušamo osoviti na svoje noge, padamo i dižemo se. Kroz svaki izazov rastemo, svaki dan. Svaki dan dolaze nova iskustva. Na tebi je da im daš predznak, da u njih udahneš osjećaj koji želiš imati u sebi. Koliko te padova dovelo do današnjeg dana? Koliko te manjih i većih uspjeha dovelo do danas? Da li bismo uopće prohodali da pad nije opcija? Da li bi svijet postojao da je uvijek samo sunčano? Da nikad nema kiše? Da li bismo mogli doživjeti muziku da nema pauza u sviranju? Da je sve povezano u jedan ton? Nema plusa bez minusa. Nema produktivnih dana bez dana odmora. Nema učenja bez da prije toga nešto nismo znali. Nema interesa bez znatiželje. Nema rasta bez padanja. Svaka je prepreka samo jedan izazov. Vjeruj u sebe. Već imaš iskustvo uspjeha. Iskustvo mnogih uspjeha. Nema veze ako su mali. Ne umanjuj svoja iskustva. Svako, ali baš svako, igra neku ulogu. Slavi svoje male pobjede. Odvoji vrijeme da barem na kratko uvidiš svoj uspjeh. Ne daj da ti prođe trenutak. Ne uzimaj ga zdravo za gotovo. Proslavi ga. Skoči u zrak. Zaplješći sebi. Cijela osnovna škola, ispiti, zadaće, lektire, vježbe, sve je to iza tebe. Kada stvari ne ispadnu točno onako kako želiš, to je samo jedan izazov, jedan trening kreiranja života. Vježba stvara majstore. Kada nešto ne znaš, sjedneš, proučiš, pitaš ako treba, naučiš i tada znaš i dijeliš dalje. Kako je dobar osjećaj kada te pitaju da nešto objasniš, a ti s lakoćom pričaš o temi. Kao što ova rijeka ispred tebe zaobiđe kamen ili prijeđe preko njega, tako i ti imaš iskustvo savladavanja onoga što ti se nađe na putu. Sve se to slaže u tebi kao temelj tvoje snage, mudrosti. Pogledaj svoje iskustvo iz perspektive učenja, napredovanja, rasta. Pogledaj koliko puta do sada je tvoj život bio uspješan. Uvidi koliko istrajnosti i volje zaista imaš u sebi. Hrani dobrim mislima i dobrom energijom osobine koje želiš da rastu u tebi. Ti imaš kontrolu. Uperi oči u svoju budućnost, jer tamo ideš. Sve vrijeme leži ispred tebe, ide ka tebi.
Raširi ruke. Zagrli uspjeh kao dobrog frenda. Osjeti kako ti drži leđa i kako ti prija taj zagrljaj. Cijeli svemir je tu za tebe. Budi i ti tu za sebe. Ti si dijete ove kreacije i tu si da stvaraš. Korak po korak zauzimaš svoje mjesto pod suncem. Svaka pročitana knjiga, svako odslušano predavanje, sve se slaže u tvoje znanje, u tvoje buduće ja. Daješ ruku sutrašnjoj sebi ili sutrašnjem sebi. Laganim koracima osvajaš novi teren. Tvoji strahovi se gase kao svijeća na vjetru. Vjeruj u sebe. Uvijek vjeruj u sebe. Želim ti lijep i uspješan dan, mjesec, godinu, život.